Uzbudljive novosti su na putu i nećete ih željeti propustiti. Nešto veliko se događa iza kulisa našeg dragog tima, ali što bi to moglo biti? Ostanite povezani i ne zaboravite se pretplatiti na kanal odmah kako biste bili u toku sa svime što se događa. Nećete željeti biti posljednji koji će saznati, zar ne? Dinamo Zagreb intenzivno djeluje i na lokalnom i na međunarodnom tržištu, u potrazi za strateškim pojačanjima za suočavanje s Hajdukom i osvajanje još jednog slavnog naslova. Nedavno smo vratili Morena Živkovića, prekinuvši njegovu posudbu s Lokomotivom, i povratili Frana Brodića iz Varaždina. To su nova lica koja se pridružuju plavom sastavu za ostatak sezone, vraćajući se klubu s kojim su već imali ugovor. Sergej Jakirović, naš zapovjednik, ima jasnu preferenciju. Igrače koji tečno govore hrvatski, kako bi osigurao brzu i učinkovitu integraciju u našu taktičku shemu. Među imenima koja su na radaru Dinama ističemo Arbera Hoxhu iz Slaven Belupa. Ali ima li on talent koji nam je potreban? Sa 12 golova i 7 asistencija u 65 utakmica za svoj klub, Hoxha pokazuje potencijal, ali je li to dovoljno da zadovolji ambicije Dinama? Zapamtite, trebamo pojačanja koja će od prve utakmice napraviti razliku. Ostavite svoj like sada ako ste i vi nestrpljivi saznati tko će još nositi dres Dinama Zagreba. Drugi mladi talenti lige, poput Antona Matkovića i Domagoja Bukvića iz Osijeka, Fabijana Krivaka i Marina Šotičeka iz Lokomotive, također su na našem radaru. Ali ako ih budemo pratili, to će biti s pogledom na budućnost. Lindon Selahi iz Rijeke također je intrigantno ime, ali s Josipom Mišićem i Petrom Sučićem koji dobivaju sve više prostora, treba li nam zaista on? Na kraju, Živković i Brodić su stvarnost u sastavu, a možda će im se pridružiti i Hoxha. Međutim, među igračima dostupnim na tržištu, Dinamu još uvijek nedostaju ti neosporni pojačanja. Pa što će biti sljedeći korak Dinama Zagreba? Hoćemo li tražiti talente na vanjskom tržištu? Trebaju nam malobrojna, ali precizna pojačanja. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako biste pratili sve novosti i ostavili svoj komentar o tome koga biste željeli vidjeti u našem plavom dresu. Do sljedećeg puta. Navijači!